Umjesto 43 mladim obiteljima dodijeljeno je 39 stanova. Već i ranije u izjavama za Dubrovačku televiziju gradonačelnik rekao kako će to dati na korištenje zdravstvenim ustanovama i domu Maslina, a sve je obrazložio i na sjednici. Potaknut i posljednjim nekakvim izjavama liječnika koji trebaju doći u naš grad, kako nemaju smještajni kapacitet riješen i tako dalje, a kako bi ih zapravo to potaklo da dođu u naš grad, onda mi je palo na pamet da umjesto da idemo u raspisivanje natječaja za ta 4 stana, da ih zapravo dodijelimo po potrebi naših ustanova. A to što je takva ideja samo tako pala na pamet gradonačelniku nije najbolje sjelo pojedinim vijećnicima, pa ni njegovim koalicijskim partnerima. Gradonačelniče, plemenita je namjena ova u svrhu podjele stanova, ali se postavlja jedino pitanje da se od početka radi o stanovima za mladih. Za mlade imao sam osobno pozive ljudi koji su se bili javili na dvosobne stanove, nisu ušli na samu listu za dobijanje stana i nadali su da će oni jedni biti od tih kad se već ispunila kvota svih onih koji su dobili stan za jedno. Čisto kad je u nazivu samom da se radi o pitanju mladih i mladih obitelji, da na kraju se ti stanovi zapravo transferiraju nekome drugom. Sličnog je razmišljanja i predsjednik gradskog vijeća Marko Potrebica. Ja nisam sklon tome da mi u budućnosti radimo stanove koji ćemo dozvoliti da po povlaštenoj cijeni medicinsko osoblje ili bilo koje deficitarno zanimanje, profesor ili netko, kupi nakon 10 ili koliko godina. Prema tome ovaj model podupirujem, ali za sljedeći mislim da bi ga trebalo malo modificirati, jer svima nam je u interesu da imamo kvalitetnu skrb. Kritika je bilo iz oporbenih redova. Vijećnica SDP-a poručila je vladajućima da ne vidi smisla u dodjeli malih stanova liječnicima kad ti isti nisu dodjeljeni dubrovačkim obiteljima, pogotovo kad liječnici dolaze većinom s više članova najuže obitelji. Hvala vrijedna gesta. Ja samo ne bih volila da mi na ovaj način, kako da vam kažem, stavimo sa strane ovu baš temu stambeno pitanje mladih i mladih obitelji. Znači da ne dođe u njih nekakav revolt zašto ipak oni nisu uvršteni tu s obzirom da je ta bila svrha tih stanova. Riječ je o 4 jednosobna stana od oko 40 kvadratnih metara. Gradonačelnikovu ponudu iz Zavoda za hitnu medicinu su odbili, što je Luka Lulić u izjavama za našu televiziju i dao naslutiti, jer im je, kaže, lakše preko subvencije rješavati ovo pitanje kao i do sad. Istaknuo je gradonačelnik na sjednici i sljedeće. Naša namjera uistinu sa dodjelom stanova za mlade je bila plemenita, ali ja mislim da je jednaka plemenitost i ovaj prijedlog izmjene odluke. No treba napomenuti kako izgradnju stanova nije sufinancirao gradonačelnik osobno, već svi mi. Dakle, stanovi su izgrađeni javnim novcem kako bi se dali u 10-godišnji najam mladim obiteljima, a sad će u njima živjeti stranci. Manjak stanova za liječnike je realnostno, to se tiče nekih drugih institucija. Grad se obvezao omogućiti mladima bolje uvjete života, no to ovom odlukom sasvim sigurno ne čini. Kao što to ne čine ni duge liste čekanja za vrtiće, niti nedostatak pedijatara, sve problemi koji muče mlade obitelji.